Jesi ponio klikere? Ponio sam šestoperca. Problemi, prijetnje i novi hit. Prvi put ne znam šta da radim, zato sam i ovdje došla kod tebe da me ne gledaju oni tamo ovakvu. Ne radi, otišla mu glava, mu otišla i bubanj. Otiće tebi glava na bubanj. Kad tortilju ja napravim, u svijetu to ne zna niko. Dobrodošli u Orient Express. Nedjelja u 20 sati.